Ove godine nastupam na jubilarnom Splitskom festivalu u večeri retrospektive, gdje ću izvoditi jako poznatu pjesmu Di si bija kad grmilo, koju sam izvodio od 1972. godine i osvojila prvu nagradu publike, prodana u više od 100.000 primjeraka. Također u 4 evropske diskografske kuće sam snimio tu pjesmu i polučila veliki uspjeh. Nadam se da će ove godine biti jako lijepo, jer će doći mnogi pjevači, a pozivam i vas publiku da dođete, da se proveselimo na ovom velikom jubilarnom festivalu.